Dobro večer poštovani gledatelji i dobrodošli u ovo tjedno izdanje Medulinske kronike u kojoj donosimo. Festival znanosti po prvi se puta održao na području općine Medulin. I ove godine već tradicionalno u okviru vojne vježbe Štit 19 na Kamenjaku održan Dan otvorenih vrata. Uspješno održano prvo izdanje gastronomske manifestacije Od korune do pijata. U Vinkuranskom kamenolomu održan festival Zajedno rastemo. U prostoru multimedijalnog 3MC centra u Medulinu stigo je po prvi puta u općinu Medulin festival znanosti, na kojem su održane zanimljive i interaktivne radionice za djecu predškolskog i osnovnoškolskog uzrasta. Tako se prostor multimedijalnog centra pretvorio u pravi mali znanstveni laboratorij gdje su djeca i učenici iz područja općine Medulin od učenika i profesora iz Pulske gimnazije imali priliku puno toga vidjeti i naučiti kroz interaktivne radionice i eksperimente fizike i kemije na temu boje i poticanje kreativnog izričaja kod djece. Radionice su se odvijale na 5 stanica na kojima su demonstratori, učenici Pulske gimnazije, vrtićkoj djeci demonstrirali pokuse te im pomogli pri samostalnom eksperimentiranju. Tako su se djeca upoznala sa vulkan kemijom, kako vidimo u mraku i kako vidimo skrivene predmete, što sve magneti mogu, čarobna obojana tekućina i svijet boja, mikroskopi, laser, bojanje zvukom i ostalo. Pa napravit ćemo im pokus kojeg smo nazvali ljuti zmaj. A radimo sa octom kojeg stavljamo u ovu posudu i onda ćemo dodati sodu bikarbonu i to će sve napraviti se mjehurići i izbaciti van, pa će to biti kao neka mala erupcija vulkana. Djeca su istinski uživalo u samoj izradi pokusa i bila oduševljena njihovim krajnjim učinkom. Ovaj smaj će biti pre ukusan da ga mogu i pojesti. I pojesti, moguće, da. Šta ti je bilo najljepše ovdje danas, što si vidio? Kao neke kuće drvene. I kamene. I zašto ti se to najviše sviđalo? E, su prelijepe, imaju neke slike. Bio tu pokus i sa izradom lava lampe, te silikatnog, odnosno morskog vrta. Pokazali smo im pokus gdje voda i ulje i pošto je različite su gustoće, ulje će biti na vrhu vode. No kad dodamo šumaču tabletu, ta voda se uzburka i onda se stvari mjehurić između vode, ulje i zlako lava lampa. Vam se sviđa ovo? Da. Jeste imali priliku kad nešto ovako vidjeti? Ne. Da li ćete doma sad malo ovako vježbati? Da. Moj tata to nema. Moj tata to nema. Nema, možda će kupiti, evo. Ako meni to tazi... zanimljivo. Meni još više. Hvala. Djeci su vrlo zanimljivi bili pokusi sa magnetima i strujom, među kojima i ova magnetna čarolija. Bravo sa ti. Prikazujemo kako magneti se privlače, kako postoje. Znači, gledajte, znači, privlače se jer imaju dva suprotna pola. Znači, suprotni polovi se privlače, a kad okrenemo, će se odbijati. Evo, probaj, na primjer, ti sam spojiti tako je suprotno. Meni je to lako, ako ne mogu spojiti, samo okrenem na drugo. A pa dobra, pa probaj ovako. Ja sam toga još... Onda imamo, znači, ovdje feromagnetnu tekućinu. Znači, isti princip kao magnet. Vidite, znači, evo ga, privlači se. Aj, probaj. No. Znači, kad ubacimo običan čavao, znači, gledajte. Znači, bam, uf, padne dole. A sada kad ubacimo, čekaj, daj mi. Daj sad ovo tu. Sad kad ubacimo magnetiće, što mislite? Hoće trebati duže, ili hoće li brže pas dole? Hoće biti brže ili sporije? Što mislite? Kako? A ti? Brže ti? Što mislite, hoće brže ili sporije od Čavlića? Da vidimo. Znači sporije. Bio je tu i pokus sa limenkama i slamkom.
kad bi puhali slamkama u limenke, očekivali bi da će se limenke razmaknuti. Ali kad pušemo, imamo promjenu tlaka i one bi se trebale zapravo skupiti. Znači, jako, jako puno struje, onda ona želi biti originalna struje. Vi stavite vaš prst i ona će ići prema vašem prstu. I tako putuje do vašeg prsta će jako zagrijavati. Nešto manje atraktivni bili su pokusi sa strujom. Znači, ovdje imamo zavojnicu i uređaj koji mjeri koliko imamo voltažu struje. Kad stavimo magnet na drugi magnet, dobivamo promjenu napona i tako se stvara struja. Znači, dolazi do naboja. Također, možemo to isto staviti na fotočeliju. Tako spojimo crveno na crveno, to jest plus na plus i minus na minus. I preko tog isto dobivamo promjenu napona, tako da se stvara struja. Ako pokrivamo našu fotočeliju, preko tog se smanjuje struja jer nema svjetla. I zbog toga dolazi do pražnjenja same ove fotočelije i tako izgubimo struju. Svakako među zanimljivijim pokusima bili su oni sa svjetlosnim efektima. Znači, prvo sam im pokazivo razlaganje svjetlosti kroz prizmu, da vide sve boje koje se nalazi u bijeloj svjetlosti. Onda sam im pokazao ovu običnu kuglu sa strujom, da malo da im objasnim kako struja funkcionira, kako ide prema njihovim prstima. I pokazao sam im isto na ovom programu koji sad ne radi, nešto zove se spektrogram, u biti prikaz zvuka vizualni i frekvencije, samo što sam normalno njem nekako malo drugačije objasnio. I onda sam im pokazivao različite zvukove sve ovdje da vide kako izgledaju. Kako je bila njihova reakcija? Pa najviše mi se sviđa ova kugla jer ima lijepe boje, ali zato im to zadnje pokažem. Ali jako im bude zanimljivo tu kad im pokažem da zapravo u bijeloj boji su sve druge boje. Pažnju najmlađih privukao je i pokus sa vodom i jednom neobičnom tekućinom. Ovdje imamo ne-Newtonovsku tekućinu, to je neobična tekućina, znači pomiješamo vodu sa gustinom i zapravo kada polako ju diramo, onda nam, ne znam, prst nam potone, a kada lupamo po njoj se ponaša kao čvrsta tvar, što se dešava zbog jer ona mijenja svoju gustoću i viskoznost s obzirom na brzinu kojom ju diramo. Možete malo vam pokazati da ste vidjeli? Aha, da. Znači evo ovako prst, ovako polako, a kad na primjer ovako lupamo ili čak ovako sa šakom je tvrda. Znači praktički mi bi mogli hodati po takvoj tekućini, da. To, onda ovdje imamo fenomen, znači strelice, koja kad gledamo u strelicu pokazuje u desnu stranu, a kad gledamo kroz drugačiji medij, znači kroz vodu, ona nam pokazuje, znači, drugu stranu, što je zbog drugačijeg loma svjetlosti kroz različite medije. I evo sad će prijateljica pokazati još jedan pokus. Znači, napunimo čašu vodom do vrha i prislonimo papir, te kad je okrenemo, evo sad ćete vidjeti. Evo, kad je okrenemo, znači papir stoji na čaši zbog razlike u tlakovima. Festival znanosti u općini Medulin realizirao se zahvaljujući suradnji predškolske ustanove Dječji vrtić Medulin i Pulske gimnazije. Jako smo ponosni, po prvi puta javljamo se na ovu veliku manifestaciju koja je na nivou cijele naše Hrvatske. Ove godine mi smo u suradnji sa gimnazijom Pula, tako da smo jako ponosni što se razvila ta suradnja i što uopće sudjelujemo u tako jednoj velikoj manifestaciji. Evo, kako je bilo zanimanje djece kad ste rekli da idete na ove pokuse? Pa gledajte, djeca su uvijek zainteresirana s obzirom da djeca i najviše uče istražujući, postavljajući neke svoje teorije, promatrajući, sudjelujući. To je u biti njima normalan način rada i učenja. Mi svakodnevno u vrtiću istražujemo i to nam je moto, ajmo reći, u vrtiću. Tako da je ovo samo još jedna lijepa manifestacija i aktivnost koja potvrđuje naš rad. Festival se nastavio i drugi dan kada su na njemu sudjelovali učenici medulinskih osnovnih škola, a financijski i logistički podržava ga i općina Medulin.
U okviru festivala sutra će se u istom prostoru održati jedno gostujuće predavanje. U petak imamo i predavanje profesora Huzjaka, profesora sa Učiteljskog fakulteta u Zagrebu. To je predavanje koje će biti otvoreno za javnost, znači nije samo za odgajatelje, učitelje, roditelje, već svi koji su zainteresirani mogu doći slobodno poslušati predavanje. Bit će u petak u 17 sati u prostorijama 3MC-a u Medulinu. Naziv predavanja je Šareni pogled, teorija boja i razvoj dječjeg likovnog stvaralaštva, na kojem će profesor Huzjak predstaviti sudionicima metode i alate za razvoj i poticanje kreativnosti djece. Nemojte da vam doma nešto zafali. Na starom mjestu na adresi Fucane 9 čeka vas novo uređeni market Grga. Radno vrijeme od ponedjeljka do subote od 7 do 20 sati, a nedjeljom do 14 sati. Vidimo se u marketu Grga u Medulinu. Već tradicionalno i ove godine u sklopu vojne vježbe Štit 19, koja se na Kamenjaku održava već 25 godina zaredom, prošlog je tjedna održan dan otvorenih vrata gdje su pripadnici Hrvatske vojske ugostili djecu predškolskih i školskih uzrasta iz općine Medulin i grada Pule. Tako je 300 djece s područja općine Medulin stiglo na vojni poligon 119. brigade na rtu Kamenjaku u Premanturi u popodnevnim satima, gdje su imali priliku razgledati vojnu opremu i vozila koja će se koristiti u vježbi Štit, te se upoznati sa svakodnevicom vojnika u kampu. Djece očekivano najviše oduševila vojna oprema, puške, pištolji, topovi, raketni lansari, te oklopna i druga vozila. Pa vidjela sam dosta fora stvari, jako mi se sviđaju ovi tu kamioni sa tim, ajmo reći, da puškama, šta ja znam šta, kako se kaže. Uglavnom, to mi se najviše sviđa. Mislim, nisam vidjela baš puno stvari, ali čim sam došla ovdje i pogledala, se mi se odmah svidjela. Osim samog razgledavanja vojne opreme, mališani su mogli iskusiti kakav je osjećaj boraviti u vojnom vozilu, maskirati svoje lice vojničkim bojama, a posebno atraktivno bilo im je sjesti na vojni motocikl i upaliti zvučnu sirenu. Nakon razgledavanja opreme, srdačni vojnici proveli su djecu kroz vojni tabor, te im pokazali gdje vojska spava, jede i druži se. Na posjetku svi zajedno okrijepili su se uz kolačiće i čaj, te time zaokružili ovaj program prepun doživljaja. Hrvatskoj vojsci je jako bitna vojno-civilna suradnja. Što god radimo, radimo za naš narod i u interesu našeg naroda. Ovdje današnji dan, ovaj zbor, dan otvorenih vrata ovoj djeci, to je upravo njima poklon, da vide da smo mi uz njih, da je ovo sve zbog naroda i zbog ove omladine i tako dalje. Volio bih da sutra dođe veći dio ovih ljudi u Hrvatsku vojsku. Vojna vježba Štit 19 glavni je događaj u sklopu obuke postrojbi protuzračne obrane u ovoj godini. Riječ je o vojnoj vježbi s najdužom tradicijom u Hrvatskoj vojsci koja se usto održava na vojnom poligonu Hrvatske vojske koji nosi ime po našoj proslavljenoj 119. brigadi na rtu Kamenjak. Vježba se održava već 25. godinu za redom, a s obzirom da je u početku održavana dva puta godišnje, ovogodišnji Štit 119. bila je njegova 32. provedba. Završni dan vježbe, koji se treba održati u petak 5. travnja, otkazan je zbog loših vremenskih prilika. Povodom Svjetskog dana zdravlja, koji se obilježava 7. travnja, prošle subote u Medulinu je po prvi put održan rekreativan i gastro događaj pod nazivom Od korune do pijata, kojeg su organizirale udruge Mutila, Sakramenski format, u suradnji s dobrovoljnim vatrogasnim društvom općine Medulin. Bila je to peta po redu aktivnost u okviru projekta Kulturni krug po općini Medulin, koji se provodi uz financijsku potporu općine i zaklade za poticanje partnerstva i razvoja civilnog društva i sredstava fonda gradova i općina. Sudjelovanje na manifestaciji za mještane i posjetitelje bilo besplatno. Sudionici su se nakon jutarnjeg okupljanja s parkirališta vatrogasnog doma 9D-a Medulin na Mukalbi krenuli u zajedničku šetnju i branje šparoga, dok su članovi udruga organizatora u prostoru Medulinskog vatrogasnog doma
započeli s pripremama za kuhanje koje je uslijedilo po povratku malih i velikih sudionika iz šetnje. Putem društvenih mreža pozvali smo sve zainteresirane da nam se pridruže. Uspjeli smo, odaziv je bio više nego, nije bilo feedbacka do zadnje sekunde, pa smo uspjeli skupiti, samo su ljudi dolazili. Pojelo se sve, u gram. Znači, delali smo, znači prvo su se skupili oko 10 ljudi, oko 10 tur su se skupili ljudi i pokle tega smo išli brati šparuge. Znači, bilo je čak i Zagorja, znači djelatnika vojske koji su na vježbi na Kamenjaku, pa su iskoristili slobodan vikend, odnosno tu nedjelju, tu taj subotu za gostovanje kod nas, pa su došli brati šparuge prvi put u životu. Bilo? Da, našlo se, da, ajde, malo bila daž i sve, pa da, ali je, sad, tek sad će početi. I, znači, došlo je, stvarno, gomila ljudi je bila i stvarno smo zadovoljni jako. Evo, to je to. Ono što su sudionici zajedno pripremili bilo je zaista fantastično. Zdrave i svježe namirnice pretvorili su u šarene, bogate proljetne salate, juho od graha, šparoga, fritaju sa šparogama i pršutom. U šparoge glavna namirnica bili su njoki koji su se našli za stolom pripreme zdrave tradicionalne hrane, u čiji su pripremi sudjelovale pripadnice nježnih spola svih uzrasta. Uz njih drugi dio kulinarske ekipe pripremuje 4 vrste umaka i šuga na bazi šparuga, pršuta, špinata i koromača. Uslijedio je gotovo obiteljski ručak za dugačkim stolom za kojim je sjedilo 4 generacije mještana s područja općine Medulin i posjetitelja. U smijehu i druženju zajedno su objedovali i uživali u pripremljenim jelima. Manifestacija time u cijelosti opravdala i nadmašila očekivanja organizatora. Želja im je, kažu, bila na jedno mjesto okupiti male i velike, družiti se u priredi i zajedno pripremiti i objedovati zdrav i ukusan obrok s ciljem osvješćivanja djece i mladih te poticanja svih generacija na zdrav način života i osnaživanje osjećaja pripadnosti i zajedništva. Pomogli su nam, znači, naše sestrinske udruge, sakramenski format. Format nas je, naravno, kao ih fotografirao. Dečki i cure su nam pridružile, znači, medijsku pomoć. A sakramenski su nam, pružili su nam pomoć i oko kuhanja i svega. I, sve super, osim članova DVD-a, su nam pomogli i, znači, sindikat umirovljenika općine Medulin. Da, znači, bilo je šinjora od svih sela došlo, te su nam one pomogli, znači, kroz tu neku zabavnu, edukativnu radionicu njok, izrade te tradicionalne prehrane, su nam uspjeli, pokazati i djeci svima iz vrtića koji su bili, a i tim, znači, djelatnim vojnim osobama su uspjeli pokazati kako se delaju njoki i tako, stvarno je bilo zanimljivo i fora, Mislim, bili ukusni? A neki dan i osta. Delala je moja baba nekada isto, ali da, to je više nipa, da, sjeti se lipo, da. A već ove subote udruga Mutila Airsoft u multimedijalnom 3MC centru u Medulinu organizira Dan društvenih igara. I sad ćemo ovaj vikend imati, znači, Dan društvenih igara, to ćemo tu, u općini, u prostoriji zgrade općine, ćemo napraviti, zajedno sa suradnjom dvije udruge iz Pule i jedna udruga iz Poreća će nam se pridružiti pa da obilježimo i ovaj datum. Kakvim igrama je riječ? Znači, stolno-strateškim igrama, to će biti, znači, suvremene, moderne današnje igre. Igrat ćemo znači, naš Malin, to ćemo isto probati odigrati, pa da pokažemo i gostima, možda se nađe koja igra, pa poklonimo isto ili nešto. Vinkuranski kamenolom tijekom vikenda bio je prepun adrenalina. Ondje se od petka do nedjelje održao Together We Grow festival. Riječ je o proslavi prvog rođendana istoimene udruge. Udruga je to koja okuplja mlade ljude koji vole prkositi gravitaciji, a široj javnosti najviše je poznata po linijama koje rastežu u Gortanovoj uvali, u dvorištu Rojca ili pak između nebodera u Šijani. Kako bi javnost upoznali s radom udruge, organizirali su besplatne trodnevne radionice koje su okupile i stanovnike susjednih zemalja. Dolaze i Španjolske, iz Portugala, iz Poljske, dosta Slovenaca je došlo. Hrvata pogotovo sa sve strane. Kako je nastala ta suradnja sa Španjolcima, Poljacima? Pa upoznali smo se s nekim Španjolcima i Portugalcima na Del Chill festivalu u Bosni, u Kanjonu Tijesno. I tako smo i preko eventa na Facebooku i tako je sve to došlo. Razglasilo se na sve strane. U podnožju kamenoloma održane su radionice plesa na svili, akro joge, žongliranja, poj poj, penjanja i slično.
Mlađe generacije s radošću su otkrivale čari slacklinea, dok su oni iskusni uživali u bušenju stijena i highlineu koji je ujedno bio i najatraktivniji dio festivala. Josip iz Zadra otkrio nam je kako se zapravo u Vinkuranu prije 4 godine i zaljubio u ovaj avanturistički sport. Poseban je osjećaj zato jer izlaziš izvan zone komfora i to te tjera da jačaš karakter i jednostavno da se boriš cijelo vrijeme kad si na liniji borba. Većina posjetitelja bila je zainteresirana za radionice akrojoge. Najveći izazov predstavlja zapravo povjerenje u tvojeg partnera s kojim vježbaš i u grupu koja je oko tebe. Zbog toga postoje takozvani spotari koji čuvaju, pripaze da slučajno ne padneš ili da se ne ozlijediš. Znači, akrojoga je zapravo više od vježbe samo dvoje ljudi koji će biti u pozi, nego i okolnih ljudi koji te znači čuvaju i paze na tebe. 15 članova udruge nastoji organizirati što više događaja na otvorenom i time se približiti lokalnoj zajednici. Od nas u skoro vrijeme možete očekivati u 9. 10. mjesecu opet ćemo ponoviti u Šijani zgrade, žuto-plave zgrade. I razmišljamo o neku arenu, ali to ćemo još, mislim, malo počekati. Reportažu s proslave rođendana pogledajte u emisiji Zapadna strana u srijedu na programu TV Nove. Više, sad sam tu vježbao i tu pa bi mogli. I pred sam kraj najava jednog događaja. Medulinski multimedijalni 3MC centar ugostit će sutra kazališnu predstavu Za umret od smijeha, nastalu u suradnji Teatra Rugatino i kazališta Planet Art. Oni su odlučili poluditi kako bismo mi shvatili da nismo normalni. Dobrodošli u Hrvatsku 2132. godine. Dramski tekst Za umret od smijeha nagrađivanog američkog dramskog pisca i glumca Christophera Duranga ironično i kritički progovara o američkom društvu kasnih 80. godina prošlog stoljeća. U hrvatskom uprizorenju nastalom u koprodukciji prije spomenutih teatara koje je režirao Mario Kovač, a adaptirao Marko Torjanac, radnja drame prenesena je u Hrvatsku, a sadržaj američkog društva politike i kulture 80-ih zamijenjeni su prepoznatljivim hrvatskim inačicama i kontekstom koji kritički progovaraju o Hrvatskoj danas. Predstava također ima originalno i atraktivno žanrovsko određenje koje možemo nazvati znanstvenom fantastikom. Satiričkom fantazijom koja nam uz mnogo humora postavlja krajnje ozbiljna pitanja o našoj stvarnosti i zamišljene budućnosti. Glavni junaci ove predstave u interpretaciji Gordane Gađić i Marka Torjanca na ovom putovanju u budućnost tragaju za odgovorima na pitanja iz sadašnjosti. Početak predstave je u 20 sati uz slobodan ulaz. Bilo to sve u ovom tjednom izdanju Medulinske kronike. Novo izdanje zakazujemo za tjedan dana u isto vrijeme. Do tada lijep pozdrav ovdje sa Medulinske place. Meduline, selo moje, i ko svidu od tebi, do Boga.